Tradicionalnim pozdravom Mir Božji, Hristos se rodi, danas čestitamo Božić vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti. U hramu Svetog Nikolaja danas se okupilo mnoštvo ljudi, te slavilo dan rođenja Isusa Krista po julijanskom kalendaru. Svim arhijerejima Srpske pravoslavne crkve, sveštenstvu monaštvu i svim sinovima i kćerima naše svete crkve, blagodat, milost i mir od Boga, Oca i Gospoda našega Isusa Krista i Duha Svetoga, uz radosni božićni pozdrav, mir Božji, Hristos se rodi. Gospođa Draga odrasla je u Hercegovini, te nam ispričala dijelić pravoslavnih običaja za Božić iz njezinog djetinjstva. Iz Konavala smo donosili rakiju i vino, pripremali smo se u 10. mjesecu. Preko ljeta bi se plele čarape za polaznika, vunene. Onda bi morali obavezno imati neku ražnju, pečenje. Onda bi obavezno janje pekli ili dva janjeta jer nas je bilo puno. Običaji variraju od kraja do kraja, ali ono što je kod svih isto je osjećaj zajedništva. Dragi danas, fali baš to. Moj sin je u Irskoj, a drugi je iz Engleske stigao, a danas nije došao u crkvu i sad bi zaplakala jer mu se spavalo, studira pravo i tako sam žalosna za sve to moje nadanja i zajedništva. U kući nisam bila zajedno, ovdje sam zajedno. Opet sam sretna jer molim Gospoda i pričešćuje se redovito i nadam se da će se to sve jednog dana okrenuti, da ćemo biti zajedno. Vjernici su svim građanima svijeta poslali poruke ljubavi i mira. Da volimo se, ljubimo se svi skupa koliko nas ima na ovoj kugli. Jer smo svi ovaj braća od ovaj Boga distoga. Sve najbolje, uvijek, ne samo danas, uvijek. Ja sam ipak inače vjernik, vjerujem u Boga, a crkvu baš ne poštujem. Bilo je i ljudi koji nisu htjeli govoriti pred kamerom, ali su izrazili nezadovoljstvo pozicijom manjina u Hrvatskoj, te kazali kako se događaju sve češći napadi na srpsko stanovništvo, a javnost u dovoljnoj mjeri ne reagira.